Znači, ja sam Amar Ahmedspahić, sin pokojnog Fuada Ahmedspahića, profesora tu, znači, koji je bio član ove zajednice i koji je stvarao glazbu zajedno sa mojom majkom, koja je također evo danas tu i koja će u njegovu čast povodom ove večerasnje zabave, tak reći, u njegovo ime, također i pjevat zajedno sa svojim orkestrom. Pa ja sam ponosan na svog oca kroz cijeli život u biti, apsolutno. To je čovjek koji je iz ničega stvarao, koji je doslovce bos hodao, tako reći, kao dijete ulicama nakon Drugog svjetskog rata, koji je otišao u Sarajevo iz Zenice trbuhom za kruhom studirao, postao profesor, vratio se u svoj rodni grad i tamo bio ugledni član muzičke škole, kako osnovne, tako srednje, tako da vodio je zborove tokom cijelog svog života, dobivao razne nagrade, bilo kao dirigent, isto tako kao profesor solfeđa, bio utjecajan, bio je poznat i na Sarajevskoj akademiji, znalo se za njega uvijek reći, njegovi učenici koji dolaze od profesora Fuada su ti učenici koji imaju znanje na akademiji, tako da zna se da onaj koji je prošao kroz njegove ruke da je nešto i naučio. Tako da sam ponosan, apsolutno, da. Donat Orlić, ja sam već 17 godina član Bosane, zbora i pjevam u zboru i pjevam kao solist. Pa gledajte, meni je silno drago da sam došao u ovaj ansambl dok je još profesor Fuad bio živ. On je bio jedan vrhunski stručnjak, radio je krasne aranžmane za četveroglasno pjevanje sedalinki i jako sam ponosan što sam bio dio toga tada, a danas ćemo se svi prisjetiti profesora i njegovih pjesama koje je aranžirao, tako evo, uglavnom veliko mi zadovoljstvo. Pa u svakom slučaju samim prisustvom u ovom ansamblu tih 16 godina jako puno sam naučio, jer ja u stvari nemam nikakvo bosansko porijeklo, ja sam samo jedan veliki ljubitelj sevdaha, jako volim sevdah, ali provjevši ovoliko vremena među tim ljudima, mislim da sam puno naučio i da sam na neki način puno jače i bolje osjećam taj sevdah. Ja se zovem Medin Džaferagić, voditelj sam orkestra Bosana. Večerašnja noć i priredba posvećena je našem pokojnom profesoru Fuadu Ahmedspahiću, koji je i osnovao zbor i ansambl Bosana. Njega se sjećam onako baš s velikom radošću, a i sjetom, jer smo nekako kao klinci počinjali s njim ovdje. On nas je dosta naučio o muzici, o ponašanju, o svemu lijepom, a i o sevdahu. Sead Berberović, potpredsjednik Bošnjačke nacionalne zajednice za grad Zagreb, Zagrebačku županiju. Ovako, za nas je sjećanje na rahmetli Fuada Ahmedspahića jako značajno. On je jedan od osnivača ili jedan od ključnih osnivača ansambla Bosana. Vrlo stručan čovjek u području svoga djelovanja, u području muzičkog obrazovanja i vođenja zborova, orkestara i tako dalje. Dugo godina smo sa njime surađivali. Ja sam od 2000. godine bio i predsjednik Bošnjačke nacionalne zajednice Hrvatske. To su bila vremena kada se ansambl Bosana osnivao. Proputovali smo mnoga mjesta u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj više puta i njegov doprinos ne samo radu ansambla Bosana u Bošnjačkoj nacionalnoj zajednici, već i šire i širom Hrvatske je nemjerljiv. Naime, mi smo bili prvi ansambl, prvi kompletan ansambl sa folklorom, zborom, solistima i orkestrom
bošnjački ansambl koji je osnovan u Republici Hrvatskoj. Gostovali smo po svim mjestima u Republici Hrvatskoj, pogledu na nas su i drugi osnivali tako svoja kulturno-umjetnička društva. Nažalost, nenadano nas je Fuad napustio 2013. godine. Ostavio iza sebe duboke tragove i dan danas izvodimo pjesme po njegovim aranžmanima. Njegova supruga je također ovdje aktivna i mi zapravo smo obilježili jednim ovakvim koncertom i 5. godišnjicu njegove smrti, 10. godišnjicu koja je padala na 2023. godinu nismo zbog bolesti njegove supruge obilježili i evo, htjeli smo 24. pa se odgađalo sve do sada. Ali evo, konačno ćemo ga održati večeras. Sjetit ćemo se Fuada, njegovog doprinosa, sjećamo se na najbolji način pjesmom i on bi bio najsretniji da nas vidi i da vidi da njegovo djelo i dalje živi. Zdenka Ahmetspahić. Ja sam Fuada Ahmetspahića supruga i večeras imamo koncert povodom njegove smrti. Fuad i ja smo zajedno stvarali ovu bosanu koju je on htio da izda prvo knjigu, a onda smo pravili albume, odnosno CD-a. Bio je, toliko je naporno radio, prvo sa Jogunčićem, gospodinom koji isto nije među živima. Fuad je umro, ima već 11 godina. I povodom toga, a ja sam operirana, povodom tog svog našeg grada, ja sam htjela pripremiti jedan koncert gdje ćemo ga spomenuti, govoriti o njemu. On je bio vrstan kompozitor, glazbenik koji je stvarao, čuo, družio se sa najvećim kompozitorima zajedno sa mnom. Tako da smo i u ovoj Bošnjačkoj nacionalnoj zajednici htjeli organizirati zbor, folklor, soliste, sve što se moglo. Međutim, eto, ostali smo na zboru i solistima. Danas to vodi Edin Džaferagić i ja sam ovaj koncert uradila tako da posvetim njemu i da ovoj bošnjačkoj zajednici ostavim nešto što je trebalo možda davno da se uradi, ali eto, igrom slučaja to je ispalo večeras. Bošnjačka nacionalna zajednica inače kultivizira sevdalinku. Dakle, kad smo došli u Zagreb, onda smo se dogovorili da nas dvoje idemo sa sevdalinkom, jer je sevdalinka u Zagrebu jako popularna, ali je rijetko tko izvodi. A kako smo mi izbjegli iz Bosne, onda smo riješili da se bavimo tim. I dobro je što smo to uradili i večerašnji koncert će biti zapravo presjek onoga što smo nas dvoje radili u teku ovih 28-9 godina koliko smo već tu. Tako da sjećanja na Fuada će biti dosta dirljiva večeras, baš nije ugodno, ali nadam se da bit će tu Jelić. Jelić je popularan u Zagrebu. Pa ću biti ja. Pa ima par solista. Pa će biti zbor. Zbor dobro pjeva, dobar je. Tako da kroz razgovor, kroz priču, kroz njegov život mi ćemo odraditi i pokoju sevdalinku, ne pokoju, bit će ih više, i bit će, vjerujte, jako lijepo. Od početka smo htjeli da budemo u Bošnjačkoj nacionalnoj zajednici, bez obzira što sam ja Zdenka, a on Fuad.
uopće nam to nije bilo važno. Važno je da smo bili zajedno i zajedno pravili i 93. godine i 4. smo došli ovdje, stvarno smo počeli da razgovaramo o tome kako bi se ta bošnjačka kultura mogla, zajednica mogla negdje sažeti, negdje da budemo, negdje da stvaramo. I onda sam ja dala prijedlog Fuadu, pa idi u džamiju, pa razgovaraj sa ljudima, pa se dogovori kako da ta bošnjačka zajednica, nacionalna zajednica uspije. I on je to uradio. Puno nam je pomogao Šefko Omerbašić i on je sada rahmetli, nema ga. Dževad Jogunčić je bio u početku, a onda je došao i Sead Berberović, pa i Avdo Imširović, i skupili su se, i tu je bio i doktor Muhidin, pa smo onda organizirali da Muhidin vodi folklor, da Fuad vodi zbor i soliste. On bi pisao za njih, napisao je i knjigu, pisao je i etide, on je bio jedan, kako da kažem, univerzalni kompozitor. On je asluhista. On je sve čuo što se dešava i znao je da rekne pogrešan ti je taj ton, nemoj D, uzmi E, recimo, na primjer. Ja mislim i zato baš Bošnjačka nacionalna zajednica, zato što je zbor taj vodio do kraja, kako ga je stvorio, tako ga je i vodio. Bošnjačka nacionalna zajednica je pristala da se organizuje veče za njega, da ga se sjetimo. Počeo je pisati za simfonijski orkestar u Zenici, a onda je, jer smo i došli u Zagreb iz Zenice, on je radio na gimnaziji i muzičkoj školi, ja sam radila na osnovnoj školi Jovan Goran Kovačić, uostalom Tarik Filipović je moj učenik. Napisao je 32 etide koje se nalaze u muzičkoj školi u Zenici. Pisao je za simfonijske orkestre, napisao je knjigu Bosana za mješoviti zbor i orkestar. Ta knjiga je tu, može se i ovdje vidjeti. Ja sam s njim zajedno u svemu tome bila i sve smo radili zajedno. I drago mi je da nismo otišli u estradu, nego da smo zaista kao intelektualci ostali ovdje i puno smo doprinijeli Bosani, stvarno. Ja sam snimila 2 CD-a, odnosno 2 albuma, kako se može reći. Fuad je imao nastavničko-teoretski smjer sa violinom, a ja sam imala nastavničko-teoretski smjer sa solopjevanjem. I tu smo se mi našli i ništa nije radio dok nije pitao mene hoćemo lamol ili ćemo, šta ja znam, C-dur, hoćemo li mol ili dur, ovaj, onaj. Dakle, sve što smo radili, radili smo zajedno.